možeš li nam sada izrecitovati pjesmicu koju smo učili na zadnjem času? Jesen u gradu, jesen je u gradu, najljepša u parku. Tu svaka klupa liči na barku, koja tiho sječe vode zlatnog mora. Pa kad se uljulja od blagog šumora, zastane ispod reda kestenova. Jesen je u gradu puna zlatnih snova i ne treba spustiti s njene trepavice. Lišće kao kiša miluje te lice, neki list u kosi završi svoj lijet, ličeći na zlatni uspavani cvijet. Iza zavora na velikoj rijeci brod se još ne vidi, ali da je tu, jasno je samo djeci. Djeca duboko u vodu zaranjaju i po zvuku koji je brod znaju. Daleko je velika rijeka, slijede su bivša djeca. Ja i sad zarobim kad hoću da znam na koji brod želim da se grcam. Ne krijte se, ptice plašne, što se bojiš vjetre niti? Ne krijte se, ne bojte se, ja vas želim zagrliti. Što treperiš, zvijezdo rujna, oblakom se ne daj skriti. Pogledaj me, pomiluj me, ja te želim zagrliti. Što ti šutiš, šumo tamna, ti bar tužna ne smiješ biti. Za šumori i za viori, ja te želim zagrliti. Ne mršti se na me, svijete, i nemoj se više kriti. U oči me pravo pogledaj, ja te želim zagrliti. Divno, odlično. Jeste li svi čuli kako je ona to lijepo izrecitovala?